7:20 je na noge lagane. Nećete vjerovati šta će se danas dogoditi, a to je da... Bubljevi, molim! Ej! Uzbuđena sam jako. Stari moj, koliko sam sretna, toliko mi je nekako i žao, zato što neću toliko često vidjeti više svog ortodonta Mostarca. Danas je taj dan. Danas je gotovo. Danas skidam aparatić. Iskreno ne mogu se više ni zamisliti bez aparatića. Ne mogu vjerovati. Ja ne znam kako ću ja izgledat bez aparatića, iskreno. Stvarno nemam pojma. Zubi izravnali, povukli i tako dalje. Tako da, okej. Okay. Ne mogu vjerovati. Danas skidam aparatić. Nije uopće do toga, nego je do... Uglavnom, skinula sam aparatić, nisam htjela snimiti cijeli proces zato što bi onda vidjeli kako mi zubi izgledaju. Uglavnom, ne znam da li ste spremni. Ja sam nakon dosta vremena sam skinula aparatić. Uglavnom, dobila sam i poklon od Mostarca. Je poklon, pogledajte kako lijepa je vrećica i sve. Dental centar Mostarac. Uglavnom, šta sam tu dobila? Dobila sam prekrasnu šalicu. Please smile šalicu. Neću vam još uvijek pokazati kako mi zubi izgledaju. Dobila sam i dosta uputa, zato što sam htjela još da mi naprave izbjeljivanje zuba. Da sam dobila i privor za to. I da ne idem sad dalje u daljnje objašnjavanje, prvo ću vam pokazati zube. Jeste spremni? Nani, si spreman? Ej, ljudi, ovo nije nikakav filter, ništa, kako vidite po mojej faci, nikakav filter, ništa. Stvarno mi ovako zubi izgledaju. Uglavnom, evo, gledajte, bez retainera. Nosit ću retainer još 2 tjedna, zato što želim još raditi to izbjeljivanje. Tu ima dosta uputa kako raditi, mislim, jednostavno je. Tu imam gel za izbjeljivanje. Jako lagano se stavlja i skida, koliko ste vidjeli. Nakon 2 tjedna će mi još staviti ljuskice, zato što moj Mostarac želi da dođem do savršenog osmijeha. Tako da, nakon 2 tjedna radim ljuskice i onda sam totalno gotova. Obavezno komentirajte da li vam se sviđa i da li se uopće možete naviknuti na mene bez aparatića. Peace out!